Slušate podcast Hrvatskog savjeta za zelenu gradnju nastao u sklopu projekta Top Clever. Projekt je sufinanciran Europskim LIFE programom i Uredom za udruge Vlade Republike Hrvatske. U petoj epizodi podcast serijala s nama je arhitektica Tea Helman-Jukić, pa Tea, možete li nam se ukratko predstaviti, reći nam nešto više o vašem profesionalnom razvoju, od obrazovanja, prijašnjeg rada do rada u vlastitom arhitektonskom uredu? Lijepi pozdrav svima. Hvala na pozivu u ovaj zanimljivi podcast. Ja sam arhitektica s više od 30 godina prakse u struci, od čega preko 25 godina kao glavna projektantica, voditeljica projekata i glavni nadzorni inženjer. Nakon završene matematičko-informatičke gimnazije MIOC u Zagrebu, 1994. sam diplomirala arhitekturu na Arhitektonskom fakultetu Sveučilišta u Zagrebu. Prvo radni zadatak, posao bio mi je kao stručni suradnik u Zavodu za arhitekturu Arhitektonskog fakulteta i nakon toga u 2 arhitektonska ureda. Tamo sam stekla vrijedno stručno iskustvo i uvid u arhitektonsku praksu i položila stručni ispit. Zatim sam zajedno sa Hrvojem Jukićem 1999. osnovala i vodim arhitektonski studio Helman i Jukić. Projektirala sam i nadzirala izvedbu zgrada, uglavnom poslovne, javne i turističke namjene te infrastrukturne građevine. Imamo naravno iskustvo i u stambenima, ali prevladavaju poslovne zgrade. U stručnom iskustvu posebno ističem rekonstrukciju zgrada, zaštitu graditeljskog nasljeđa i zelenu gradnju. Ovlaštena sam arhitektica, članica Hrvatskog savjeta za zelenu gradnju, Hrvatske udruge poslodavaca, Društva arhitekata grada Zagreba, Centra za digitalnu izgradnju, te u ostalim mnogim drugim stručnim tijelima, nekakvim komisijama, stručnim skupovima i sl. Kontinuirano se educiram u segmentu zelene i održive gradnje i digitalni entuzijast sam. Je li se kroz godine mijenjao vaš način projektiranja? Možete li nam to malo pojasniti? Dakle, način projektiranja se apsolutno promijenio. Moj prvi projekt, poslovni kompleks u Vlaškoj ulici u Zagrebu, na kojem sam radila kao diplomirana arhitektica na Zavodu za arhitekturu, radili smo rukom. Nacrti su se prvo izradili u olovci, nakon toga smo ih tuširali rapidografima na paus papiru. Greške i izmjene smo strugali, takozvano grecali žiletima. I premda sam još kao studentica počela projektirati na računalu, to je tada bila još novost i veliki projekti su se radili rukom. To su bili neki pionirski dani sredina 90-ih godina. Samo promišljanje projekta je i sada ostalo isto. Dakle, nekakav misaoni i kreativni proces više manje se ne mijenja. Ali provedba je danas potpuno drugačija. Digitalizacija nam je pomogla olakšavajući i ubrzavajući provođenje izmjena u projektu ispravljanja grešaka. Tada je rukom to bilo izuzetno mukotrpno i dugotrajno. Ali to se tiče pojavnosti projektiranja. Ali puno veća promjena dogodila se u zahtjevima koji su postavljeni pred arhitekte, projektante, odnosno zgrade i građevine. Nekad su prostorni planovi bili vrlo šturi, teško dostupni javnosti, pa i projektantima, a uvjeta za projektiranje zgrada je bilo puno manje. Tehnički sustavi u zgradama su tada bili rijetkost, osim u poslovnim zgradama, a zahtjevi za instalacijama manji. Danas imamo elaborirane prostorne planove, opsežne zakone o prostornom uređenju i gradnji, te brojne pravilnike, tehničke propise i norme koje moramo zadovoljiti tijekom projektiranja. Osim toga, moj način projektiranja se mijenjao i stjecanjem stručnog iskustva tijekom godina. Sada već u početnoj fazi idejnog rješenja jednostavno zaobilazim rješenja koja zbog raznih razloga ne odgovaraju određenoj zgradi, a to je temeljeno na iskustvu i praksi. Projektiranje je danas kompleksni proces koji iz moje perspektive ima snažan tehnički i tehnološki aspekt, jer mi je u mislima uvijek cilj izvedbe zgrade. Pri tome nikako ne smatram da zanemarujem arhitekturu i umjetnički aspekt, odnosno vizualni,
ali oni tvore nedjeljivu cjelinu i time posao projektiranja čine kompleksnim, ali i zanimljivim, svaki put različitim. Uz sve to vidljivo je znatno ubrzanje u procesu projektiranja od mog prvog projekta do danas. Možemo reći da je arhitektura, odnosno projektiranje, odraz vremena u kojem živimo. Velike su količine podataka, a navigacija kroz kompleksne zahtjeve je u vrlo kratkom vremenu. Taj provedbeni dio projekta, mislim, uvijek je bila koordinacija suradnika, ali tada smo to radili puno rjeđe. Sada kada vi paralelno radite razni suradnici na istome projektu, o tome ću malo i kasnije govoriti, jednostavno i dnevno se koordinirate. A tada kada su ljudi dolazili, to bi bilo jednom tjedno, jednom mjesečno, puno rjeđe i velim, baš drugačije je bilo. Zanima nas kako na vaš svakodnevni rad utječu zahtjevi zelene tranzicije. Zelena tranzicija je postavila dodatne zahtjeve za zgrade kako bismo postigli održivost, ali ujedno i nove zahtjeve pred nas arhitekte. Ona nas obvezuje na kontinuiranu edukaciju kako bismo usvojili nove materijale i tehnologije, odnosno definirali procese koji su bolji od onih koji su do sada u primjeni. Također i do sada smo puno surađivali s projektantima raznih struka na projektu, ali s novim zahtjevima zelene tranzicije to je još potrebnije i često imamo koordinacije na kojima razmjenjujemo podatke o tehničkim rješenjima i usklađujemo dijelove projekta na dobrobit investitora i zgrade. Naglašavam, projektiranje je timski rad i kako sam već spomenula, te koordinacije su sve češće i neke odluke se donose konsenzusom. Možete li nam objasniti kako projektiranje može smanjiti potrošnju materijala i ugrađenih emisija stakleničkih plinova? Nakon analize inicijalnih ideja vezanih uz projekt kojim se bavimo, već u ranoj fazi idejnog rješenja vrijeme je za analizu kako određeno rješenje, određeni tip projekta utječe na racionalnost izvedbe zgrade, utrošak materijala, energije i druge elemente održivosti. Osim projektiranja bavim se i analizama cjeloživotnog ciklusa zgrada, te sam tijekom tih istraživanja uočila da ukoliko se provede nešto više vremena tijekom projektiranja, moguće je ostvariti vrijedne uštede i bolju održivost zgrada. Primjer može biti kako sam samo odabirom materijala, nosive konstrukcije, direktno utječemo na okoliš. Potpuno su različiti rezultati odabirom armirano-betonske, čelične ili drvene konstrukcije. Pri tome nije nužno da sam materijal utječe na otisak zgrade u okoliš, nego je riječ i o tome da svaki pojedini projekt je vrlo specifičan. Tako da je bitno da određeni materijal je dobar za određenu zgradu i daje bolje rezultate. Kad imamo nešto više vremena na raspolaganju, svi projektanti možemo uložiti dodatni trud i koristiti, na primjer, vitke konstrukcije i već time onda koristimo manje materijala, ali napomena, moramo zadržati sve tehničke uvjete. Dakle, temeljni zahtjevi za građevinu uvijek moraju biti zadovoljeni. Bitan je taj izbor materijala i on je možda i bitniji od same količine, jer odabirom materijala koji je proizveden održivo, reciklažom, ponovnom uporabom i slično, ili onaj materijal koji je dopremljen s manje udaljenosti, direktno smanjuje emisije stakleničkih plinova. Tako da tu je dosta tih elemenata, imamo razne softverske alate koji nam pomažu za izračun i oni nas upućuju, kažem, već od ranih faza projektiranja, tako da krenemo u pravilnom smjeru i odaberemo rješenja koja su prihvatljivija za okoliš. S kojim se izazovima najčešće susrećete u praksi? Da li su to neka prostorna i tehnička ograničenja, administracija, budžeti, promjena zahtjeva tijekom projekata ili usklađivanje privatnog i poslovnog života? Neka ograničenja su oduvijek postojala. Prostorna i tehnička ograničenja su izazov u arhitekturi od samih početaka. Zgrade su objekti u prostoru i stvaraju određeni fizički, umjetnički, ali i socijalni, tehnički, zdravstveni
i druge odnose. To nije ništa novo, izazovno, ali to je i dio draži ovog poziva. Investicija je također realnost, ne smijemo je zaboraviti, izuzetno je važna. I ona je preduvjet realizacije. Ukoliko se projekt ne uklopi u investiciju, on se neće realizirati. S iskustvom dolazi mogućnost dobre procjene je li moguće realizirati projekt analizom raznih aspekata. I tu nam pomažu stručnjaci u timu kako bismo dali valjanu informaciju investitoru. Dakle, to jest izazov, važan je i mi ga svakako često uvijek ga kontroliramo. Regulativa prema kojoj trebamo raditi relativno se često mijenja. To je izazov, recimo, koji nam trenutno pričinjava dosta velike poteškoće, jer su početkom, na primjer, ove godine promijenjena su 3 temeljna zakona za projektiranje u arhitekturi. Zakon o građenju, zakon o prostornom uređenju i zakon o energetskoj učinkovitosti. Tako da redovito praćenje regulative nam je jako, jako bitno, ali kao i kod svih zakona bitno je i tumačenje. Dakle, uvijek je potrebno neko vrijeme provođenja u praksi kako bismo vidjeli kako uopće funkcioniraju i kakvi su učinci tih zakona. To praćenje zahtijeva dodatnu edukaciju, trud i vrijeme. To je taj dio tog izazova. Ono što čini nezadovoljstvo, mogu reći, u našem poslu, su povećani zahtjevi za samom administracijom projekata koju trebaju obavljati arhitekti. A to je vezano uz digitalizaciju. Kompletna digitalizacija nosi sa sobom te neke negativnosti. Dosta vremena se troši na pripremu projekata za ishođenje dozvola. Govorimo o sustavu e-dozvola i stavlja veliku odgovornost na glavnog i na ostale ovlaštene projektante. To je recimo dio posla koji je možda koji nam najteže pada. Ono što bih još možda naglasila kao najveći izazov u poslu je vjerojatno i u svim ostalim zanimanjima, a to je usklađenje privatnog i poslovnog života. Meni najveći izazov predstavlja upravo to usklađenje. Arhitekturu smatram svojim pozivom, volim je i strastveno je doživljavam. A s druge strane, privatni život, obitelj, interesi, zabava i odmor su ono što me definira kao osobu. I usklađenje sa zahtjevnim poslom arhitekta nije jednostavno. Naš posao je ne samo zahtjevan, nego je i zahtjeva određeno vrijeme kako bismo mogli projekt sagledati i obraditi, tako da tu su i problemi terminske usklađenosti. Ja sam i dalje u potrazi za balansom, mislim da ga još nisam pronašla, ali nadam se da hoću. Stalno se trudim. Da, to je životni cilj svih nas, vjerujem. Da. U redu, kao što ste rekli, u regulativi stalno dolazi do nekih promjena, pa nas zanima kako pristupate cjeloživotnom učenju. Pohađate li stručne edukacije, konferencije, radionice i imate li specijalizirane certifikate i kako vam to pomaže u praksi? Kontinuirano učim. Kad čovjek završi i fakultet, diplomira i krene sa svojim profesionalnim putem, nekako sam proces diplomiranja je dosta zahtjevan i ne razmišlja o ovom daljnjem nekakvom akademskom putu. Većina nas barem. Međutim, praksa nas uči potpuno drugome. U nekom času čovjek shvati da je kontinuirana edukacija nužnost i realnost. Dakle, kontinuirano učim, pohađam stručne edukacije, radionice i konferencije. Imam široki spektar stručnih interesa, osim zelene gradnje, tu je i digitalizacija, odnosno BIM, Building Information Modeling i drugi interesi. Te sad već moram i birati koje događanje ću pohoditi jer je nemoguće stići na sve. Dosta ih je, kvalitetni su, ali potrebno je napraviti izbor. Ta dodatna edukacija je moja želja, ali i nužnost kako bih bila u tijeku s novostima iz prakse, ali i ostvarila dragocjene kontakte s kolegama i razmijenila iskustva.
Kao rezultat edukacija i radionica imam više specijaliziranih certifikata. Osim što sam dugogodišnja članica Hrvatske komore arhitekata, dakle ovlaštena arhitektica, imam više certifikata vezanih uz zelenu gradnju i održivost. Međunarodni sam DGNB konzultant, LCA stručnjak, EPD stručnjak i imam certifikate vezane uz BIM, dakle Building Information Modeling. Također i držim stručne edukacije, predavanja na konferencijama, te sam mentor studentima i mladim inženjerima tijekom prakse, koja je uvjet za polaganje stručnog ispita. Bez kontinuirane edukacije je nemoguće biti suvremeni arhitekt ili projektant. Znanje nam daje vrijedne informacije potrebne u radu i održava korak s vremenom. Meni je to apsolutna nužnost i zadovoljstvo. Evo, spomenuli ste već važnost suradnje sa drugim strukama na projektima, pa nas zanima gdje najčešće nestaju nesporazumi, a gdje vi vidite najveću vrijednost timskog rada. Apsolutno je projektiranje timski rad. I suradnja s drugim strukama je izuzetno bitan i vrijedan dio projektiranja. Mi imamo tim suradnika s kojima dugo i dobro surađujemo, a neke suradnje su se razvile i u prijateljstvo. Koordinacija je obično živahna rasprava, mjesto rješavanja tehničkih problema tijekom projektiranja. S obzirom da nam je svima isti cilj, a to je kvalitetna zgrada, takvi sastanci su mjesto suradnje i dogovora. Već sam to i ranije naglašavala i apsolutno vezano i uz zelenu gradnju, ali i bez nje, dakle, uobičajen tijek projektiranja je uvijek uključivao kvalitetnu suradnju suradnika raznih struka, projektanata, konstrukcije, instalacija, stručnjaka zaštite od požara, zaštite na radu, ekologa i raznih drugih stručnjaka. Sve ovisi o tipu zgrade kojima se bavite, te stručnjake onda kasnije i angažirate. Na koordinacijama se obično rješavaju problemi, na primjer odluke oko najboljeg tehničkog rješenja u početku projekta, što je i dobro, jer što ranije donesemo neke odluke, to je kasnije lakše, te razrješenje sudara instalacijskih sustava tijekom i pri završetku projekta. Najveća nagrada je kad na gradilištu izvođač nema pitanja, jer je dokumentacija u potpunosti usklađena, te nema sudara instalacija. To znači da ste vi svoju suradnju tijekom projektiranja obavili uspješno. Što vam je danas najveći izvor motivacije u poslu? Je li to kreativnost, zadovoljstvo klijenata, vidljiv trag u prostoru ili nešto drugo? Nema većeg zadovoljstva nego kad je klijent zadovoljan. Pogotovo kad se javi nakon više godina da je zadovoljan u eksploataciji zgrade koju ste projektirali ili kad dođe s novom narudžbom. Svakako je bitno i unutarnje zadovoljstvo kada vi nešto isprojektirate i kad ste zadovoljni i oblikovanjem i tehničkim rješenjem, odnosno zajednicom, suživotom ta dva aspekta. A i divan je osjećaj kad prođeš pored zgrade koju si projektirao, koja živi svojim životom u realnosti, osjećaš se zadovoljan i ponosan. Moram naglasiti i posebno iskustvo je bilo nakon potresa, zagrebačkog i petrinjskog, kad saznaš da su sve zgrade dobro izdržale potres i bile sigurne za svoje korisnike. Vjerujem da je to jako veliko zadovoljstvo, da. Je. To je bila izuzetno stresna situacija za sve struke, dakle od arhitekata, a naravno naročito za kolege koji projektiraju konstrukcije i moram reći zaista posebno iskustvo. Dakle i promatranja vlastitih zgrada i pomoć ljudima, dakle koji su nastradali, saniranje zgrada, to je jedan od većih inženjerskih poduhvata u Hrvatskoj. I za kraj, što biste poručili mladim arhitektima i arhitekticama koje razmišljaju o obrazovanju u arhitekturi ili pokretanju vlastitog ureda, na što trebaju biti spremni i koje vještine bi trebali posebno razvijati? Arhitektura je poziv, kao stvoren za motivirane, radoznale, svestrane, umjetnički nadarene i uporne ljude.
Potrebno je svladati mnogo raznih vještina kako bi se riješili svi aspekti ovog zanimljivog posla. Potrebno je puno rada, kreativnosti, znanja, truda, vještine i upornosti da bismo bili dobri arhitekti. Ljudska komponenta je također vrlo bitna kako bismo razumjeli svoje klijente te uspješno surađivali s drugim strukama. Arhitektura je maraton. Cijeli život učiš i napreduješ. Evo, došli smo do kraja još jedne epizode podcasta. Tea, hvala vam puno na sudjelovanju, a sve slušatelje pozivamo da nas prate u sljedećim epizodama.